8 je sati 27 minuta i jutros će školarci u škole na nastavu ili su već otišli. Očekivano je da imaju osiguran prijevoz do škole, no to kod nas u 21. stoljeću u praksi nije tako. Imali smo slučaj iz Jablanice, odnedavno i slučaj iz glavnog grada naše zemlje. Idemo mi slikom do osnovne škole Mustafa Busulađić ovdje u Sarajevu, do koje učenici iz Ahatovića pješače nekoliko kilometara ne bi li došli u školu i na nastavu. Leonard Kvesić je s nama, već ga vidimo. Leonardo, koliko traje taj problem i nazire li se da bi mogao biti riješen? Iz Ahatovića, ali i drugih mjesta koji pripadaju mjesnoj zajednici, odnosno Dobroševići, odnosno učenici koji dolaze ovdje u osnovnu školu u Dobroševićima. Neki učenici pješače i 3, 4, 5 kilometara kako bi došli na nastavu. Do prije nekih pola sata na mjestu gdje se mi nalazimo, što ćete vidjeti u insertima, bio je veliki broj automobila. Roditelji dovoze djecu. U razgovoru s nekim roditeljima kazali su mi da ja jutros mogu dovesti svoje dijete automobilom, ali već narednih dana neću moći, radim prvu i morat će da pješači. Kako se roditelji snalaze, mi u nastavku o tome razgovaramo. Sa nama je Selma Kadrić, predstavnica Vijeća roditelja. Selma, koliko je ovo sve veliki izazov za roditelja da dijete jednostavno dođe u školu? Koliko je izazov za dijete, koliko je izazov za roditelja? Dobro jutro. Prvo želim da se zahvalim vašoj televiziji zato što imate sluha za naš problem i problem naših roditelja kao i učenika. Inače, naša osnovna škola Mustafa Busulađić broji oko 260 učenika. 460, izvinite, i 19 odjeljenja. Svakodnevno se susreću sa tim problemom, prijevozom i da, kako da dođu do škole i od škole do kuće. Inače sam u Vijeću roditelja već 2 godine, a susrela sam se sa informacijom da već dugih niz godina imaju problem sa prijevozom djece do škole. I nije samo što se tiče do škole i nazad, nego imaju oni van nastavne aktivnosti na koje trebaju dodatno tokom dana da dolaze, što im dodatno predstavlja problem. Je li djecu strah? Evo, stižu hladni dani, u jutarnjim satima bude mrak. Je li ih strah doći do škole? Moraju prepješačiti 2, 3, 4 kilometra, koliko već? Naravno da ih je strah. Naprimjer, evo moj sin, njemu je 8 godina, 3. razred osnovne škole i vjerujem da bi ga bilo strah, jako je ono i hrabar, jer mislim, saobraćaj, sam znate kako se kod nas u Sarajevu vozi i naravno dole, mislim, ova cesta gdje mi stanujemo je vrlo opasna i rizična za dijete da ide uopće pješke. Ja svoje dijete moram jednu stanicu da šaljem na autobus, jako bi mu bilo blizu da dođe, ali zbog ulice, zbog saobraćaja je jako opasno i rizično jer nema ni trotoara. Mi se nadamo da će se to jednog dana realizovati, da makar jedan dio naselja ima i taj trotoar, da djeca onda i pješke mogu otići. Ali evo, mislim, za mene je stvarno strašna ta činjenica da djeca od mojih poznanika koji žive, na primjer, na području Butilska, da djeca moraju pješačiti 3,5 km do prve stanice da bi uopšte, onda imaju još 2 km do škole sa autobusom. Ako nema netko da ih doveze, da li nekada i propuste nastavu jer je loše vrijeme i tako dalje? Pa naravno da propuste jer i roditelj radi, nekad ne mogu da se organizuju, nekad neki član porodice se razboli koji inače dovodi dijete. Naprimjer, kod nas u našem naselju inače se roditelj dosta oslanaju na nane i dede koji su isto jako teškog zdravstvenog stanja i vidite, njima je puno 500 metara ići pješke, a nekamo 3-4 km. Evo, na primjer, djevojačke vode, stvarno strašno. Ja kad sam čula da djeca pješače tako do 7 km, ovisno o tome jel gdje živi, ali evo u prosjeku 4 km moraju pješačiti do prvog prijevoza autobusom, to jest redovnog prijevoza kojeg i nema. Znači, redovni prijevoz. Koji je samo redovan na papiru. Koji je samo redovan na papiru i, na primjer, ne ide više, samo ide ovdje do škole i ne ide više dalje, na primjer, u djevojačke vode koje je itekako udaljeno od škole.
Selma, hvala vam puno. Sa nama je i Merciha Bučo, ona je predstavnica mjesne zajednice Dobroševići. Recite nam, ovo je problem od 2017. godine. Ima li načina, ima li razumijevanja nadležnih da riješe, da kažu ovo je problem koji moramo riješiti i da stave točku da je ovo problem, odnosno da autobus napokon krene? Evo ovako, dobro jutro svim vama i vašim gledaocima. Hvala vam što ste došli da čujete naše probleme. Mi imamo problem od 2017. godine. Tad su prvi put počeli da se ispuštaju linije javnog gradskog prijevoza, Grasje u našem slučaju. Tad je počela po jedna linija, po dvije, pa smo mi pregovarali, pa dajte, molim vas, pa građan traži alternativni prijevoz, pa smo mi nekako zadnji koji smo to tražili, jer smo udaljeni 8 km od prvog alternativnog prevoza, to je tramvaja. I onda ne bi taj kupon jednako važio u oba prevozna sredstva, pa smo nekako to pokušavali da nam to bude zadnja opcija, evo iz tog razloga, jer nam onda ljudi bi plaćali tu kartu. E sad je oduzeta, ministarstvo saobraćaja je oduzelo jednu liniju javnom gradskom preduzeću, Gras i vozi Centrotrans također do ove škole i on je jedini redovan. Gras nije. Od januara 2020. godine niti jedno vozilo nije izašlo u Gornje Ahatoviće. Znači, mi nemamo apsolutno nikakvu mogućnost da se ta minimum bar 2 km spustimo do škole. Vi ste meni prije razgovora, prije našeg uključenja rekli kako postoje ljudi koji odlaze ljekaru, koji su stariji, nemaju javni prijevoz, moraju nekoliko kilometara da pješače da bi stigli na ovu lokaciju gdje povremeno dođe autobus da bi otišli ljekaru, ali tako, nije samo problem školaraca. Tako je, ovdje jeste fokus na školarcima zato što oni zakonski imaju pravo da im se obezbijedi prijevoz đački, ali mi stvarno imamo veliki problem i sa starim ljudima, onkološkim pacijentima, ljudima u kasnoj životnoj dobi. Oni moraju do ovdje doći svi da bi odavde 2 km autobusom otišli do doktora. Isto tako, ti ljudi moraju otići i u nabavku osnovnih životnih namirnica. To su stari ljudi 70 plus godina. Ja imam u komšiluku primjer koji moram da spomenem. Jedan sin joj je umro prije rata od teške bolesti, u ratu je poginuli muž i sin. Moja komšinica Vahida se dovija na sve načine da bi osnovne životne namirnice nabavila. Evo primjer. Naš Hoše Komerc recimo daje besplatan... Nećemo reklamirati. Ne, oprosto što sam spomenula, ali evo do prodance. Daju besplatan prevoz za 100 plus konvertibilnih maraka koji mora građanin potrošiti. I ona svaki mjesec od svoje penzije odvoji to da bi imala taj besplatni prevoz do kuće tih osnovnih životnih namirnica. Pitali ste me da li ima rješenje. Naravno. Kažete mi, niste uspjeli stupiti u kontakt nikako sa ministrom, razgovarali ste sa njegovim pomoćnikom, gospodinom Kukanom, je li tako? Tako je, mi smo ovdje imali prošle godine u septembru proteste zbog tih prijevoza. Od tada do danas ja nisam uspjela dogovoriti sastanak sa gospodinom Štetom, uvijek smo sastančili sa pomoćnikom, gospodinom ministrom Kukanom. On je u par navrata kao naređivao Grasu da se to ispoštuje. Međutim, direktor Grasa kaže da on nema taj kapacitet, da on nema solo vozile koje bi vozili gore. Pa smo mi njima jednu od alternativa rekli, ponudili da ovdje vozi je kombijem, da pokriju to naselje pa da ovdje vežu te linije sa tim duplim vozilima, jer oni nemaju kao solo vozilo. Međutim, na to kaže direktor Sedan da nema vozača. I tako se mi vrtimo u krug sa prijedlozima rješenja, oni jednostavno nemaju mogućnost da to sve ispoštuju. A učenici, ali i ostali ispaštaju. Hvala vam puno za izdvojeno vrijeme. Nema na čemu, hvala vama. Poštovani gledatelji, evo reći ću još jedan primjer. Kada smo došli na ovu lokaciju, iz jednog automobila 5 učenika je izašlo i vjerojatno je to način na koji pronalaze roditelji rješenja, smjenjuju se iz dana u dan tko će prevesti djecu do škole. Toliko za sad, mi se vidimo ponovno nešto kasnije. Zvonko. Vratit ćemo ovu priču i naravno i narednih dana pokušati naći rješenje koje evo bi pomoglo na neki način i roditeljima, ali i njihovoj djeci. Leonard Kresić bio s nama. Uživo iz Sarajeva.